Gradsko društvo Crvenog križa, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Moguće, izvolite, recite. Ovako otprilike zvuči početak poziva na broj telefona 099 370 1570, kojim osobe starije od 65 godina mogu ostvariti uslugu besplatnog prijevoza u sklopu projekta Pelamo se, društva Crvenog križa Varaždin. Mogućnost besplatnog prijevoza imaju osobe koje žive na području Varaždina ili okolnih deset općina. Beretinec, Cestica, Jalžabet, Gornji Kneginec, Petrijanec, Sveti Ilija, Sračinec, Trnovec, Bartolovečki, Vidovec i Vinica. Svim zainteresiranima usluga je dostupna svakim radnim danom u vremenu od 8 do 15 sati. Usluga prijevoza bit će dostupna do studenog 2020. godine. S obzirom na naše iskustva, jer već 20 i nešto godina provodimo program pomoć u kući za starije nemoćne osobe, primijetili smo da je to poprilično velika potreba, jer evo baš kako ste naveli, odlazak u lječniku, u bolnicu je stvarao popriličan problem. Osim odlasku u lječniku, starije osobe koje su u potrebi uslugu prijevoza mogu koristiti i za odlazak na njima druga važna mjesta, na primjer na terapiju, u crkvu, na groblje ili posjet rodbini. Međutim, prednost imaju, osobe koje su u teškoj financijskoj situaciji, zatim osobe koje žive same ili osobe koje žive u zajedničkom kućanstvu, ali im njihovi ukućani nisu u mogućnosti osigurati prijevoz. Partneri projekta su Centar za socijalnu skrb i udruga umirovljenika grada Varaždina, koja ističe kako će ovaj projekt biti od velike važnosti za starije osobe. Ima normalno ljudi od 65 pa nadalje koji si iz bilo kog razloga ne mogu preušiti prijevoz, odnosno sami auto uzdržavati e, i tako dalje imaju mogućnost e, ove usluge i ja se nadam da će to koristiti dobit termin u bolnici e, ne zna jer nije siguran da li bude mogao se snaći sa privozom, taksi znamo do pada po džepu koji si baš e, umirovljenici izbjegavaju ti troškova A ovako ako je siguran jedan umirovljenik ili umirovljenica da se može na taj način obezbijediti si prijevoz, može u svakom slučaju neki termin zakazati u bolnici kod liječnika ili kako smo i danas imali skupštinu pa je gospođa Blažon objavila ili ide na groblje u posjetu itd. Može se uvijek osloniti na tu uslugu uz glavnu aktivnost. Projektom će se kroz aktivnosti infotelefona za starije osobe te izredom i dijeljenjem informativnih materijala informirati starije osobe o mogućoj štetnosti ugovora o doživotnom i dosmrtnom uzdržavanju. Tako je broj telefona za informacije o toj temi dostupan srijedom od 8 do 12 sati. Potrebno je to ljudima objasniti da ne nasjedaju na prijevare, na zamke koji nažalost se dešavaju unutar obitelji na kod djece, a neki čekaju jedva da samo dođu do gotovine ili bilo kak drugo, a poslije su zanemareni. Ukupna vrijednost projekta iznosi nešto više od 115 tisuća kuna. Većinski ga financira Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, a sa oko 25 tisuća kuna vlastitih sredstava sufinancira ga Gradsko društvo Crvenog križa Varaždin.